Lijepi pozdrav dragi moji, danas ćemo se družiti sa Tefalovom Easy Fry Silence fritezom na vrući zrak uz pomoću kojeg ćemo napraviti lungić pletenicu i pečene krumpire. U ovom ćemo receptu prije svega lungić obraditi na način da ćemo ga izrezati na 3 trake, sa pancetom obložiti i oblikovati jednu jako lijepu pletenicu. Krumpir ćemo narezati na kockice, lijepo ga začiniti i onda sve zajedno staviti u košaru friteze i ispeći. Za ovaj recept sve što mi treba nalazi se već ovdje ispred mene. Vidite i sami da koristim cijeli jedan lungić koji je dobro prethodno očistiti od svih onih njegovih opni ako ih ima previše. Lungić kada smo pripremili uz pomoću dlanova, to je osjetljivi komad mesa, nema potrebe za onim batom za meso da ga tučemo, nego ga jednostavno malo ovako samo stanjiti prstima. Sada u ovome trenutku idemo ga začiniti najobičnije sa soli sa jedne strane i sa paprom. Isto ćemo napraviti i sa druge strane, malo ćemo utrljati začine u njega, okrenuti i na isti način začiniti. Lungić je sada spreman za daljnju obradu. Rekla sam da ćemo od njega raditi pletenice. Sada ćemo ga izrezati na 3 jednake trakice. Znači tako da nam ovaj njegov gornji rub ostane spojen. Znači jednostavno zarežemo do samoga kraja i odvojimo jedan krak i isto napravimo još jedan put. Sada ga opet slobodno ovako sa prstima malo utanjimo. I na svaku ovu trakicu lungića stavimo po jednu traku tanko rezane pancete. I vrijeme je da napravimo i našu pletenicu, znači jednostavno prebacimo krak preko kraka. Ove krajnje rubove koji su nam ostali kako nam se pletenica ne bi razišla prilikom pečenja, sada ćemo uz pomoću kuhinskog konca samo zavezati u čvor. Isto tako na vrhu. Rubove ćemo odrezati da nam ne bi bilo viška ovoga konca. A ove krajnje rubove ćemo ovako malo samo savinuti unutra kako bi nam pletenica bila točno one veličine koja odgovara veličini košare friteze na vrući zrak. Lungić je spreman, sada će on ovako malo mirovati dok ne pripremimo krumpire. Za pržene krumpiriće najbolji prijatelj u ovome trenutku su opet papirnati ubrusi. Zašto papirnati ubrusi? Zato što krumpirići, da bi se lijepo ispekli i da budu potpuno hrskavi u fritezi, moraju biti potpuno suhi. Narezala sam ih za ovaj recept na kockice i sada ću ih samo na ubrus prebaciti. A prije nego što smo krenuli uopće raditi, krumpir će vam biti to hrskaviji ako ga držite u jako hladnoj vodi. I onda evo, odsjedimo i dobro posušimo sa ubrusom. Ovako posušene krumpiriće sada idemo začiniti. Znači maslinovo ulje nam je potrebno. I začini, mješavina biljnog začina, ružmarin, može biti sušeni, može biti svježi, mješavina mediteranskih začina, nešto malo češnjaka u prahu, malo posolimo i popaprimo. I sada sve dobro sjedinimo i promiješamo. Idemo sada staviti na pečenje, znači friteza nam je ovdje spremna. S obzirom da sam lungić napravila sa slaninom, odnosno sa pancetom, nema potrebe uljiti posudu i ovu rešetku koja se nalazi u samoj fritezi, nego ćemo lungić sada ovako samo staviti dijagonalno kako bi nam lijepo stao u sredinu. I oko njega ćemo rasporediti krumpire koje smo pripremili.
Košaru ćemo sada ovako napunjenu staviti u fritezu i odabrati odgovarajući program. Ova friteza ima u sebi već određene programe za različite vrste namirnica, ali s obzirom da ja ovdje kombiniram i meso i krumpire, odabrala sam ručni način rada. I prvo ću odabrati temperaturu, peći ću na 200 stupnjeva i to točno 25 minuta. Pokrećemo fritezu i on će sada odraditi sav posao umjesto nas. U fritezi na vrući zrak, ovaj recept koji ja pripremam, moramo ga okretati, namirnice. Znači ne možemo sve staviti u fritezu i očekivati da sve bude savršeno ravnomjerno ispečeno i zato moramo biti pokret. Ona će sad peći sve skupa 25 minuta, ali nakon nekakvih 10 minuta treba doći, meso preokrenuti na drugu stranu, malo krompiriće promiješati pa vratiti unutra i to napraviti još jedanput prije samoga kraja, tako će se puno ravnomjernije ispeći. Naš je lungić došao svome kraju, friteza je to obavijestila i na displeju i zvučnim signalom. Jako se lijepo ispeklo, kao što i sami možete vidjeti. Ono što ću sada napraviti je izvaditi ovaj lungić, pletenicu, jer on sada mora ovako malo odstajati kako bi se svi sokovi lijepo onako stabilizirali u njemu. A krumpiriće prvo moram probati da vidim da li su gotovi. Ovaj put sam stavila dosta krumpirića, više nego što inače znam staviti kada recimo pripremam samo za dvoje, jer evo danas smo pozvali prijatelje na večeru i vidim da su još malo neki krumpirići tvrdi. To je zato što sam ih stavila možda malo previše, ali to naravno opet nije nikakav problem. Ako imate takvu situaciju i želite više krumpirića ispeći uz meso, ovo je pravi trenutak da ih samo malo dopečemo. Znači krumpiriće ću vratiti u fritezu. Naša pletenica, pa vidite i sami kako je lijepa, ostavit ću sad ovako da ostoji pa sigurno jedno 10 do 15 minuta, a nakon toga lijepo rezati na šnitice, poslužiti uz ovaj fini začinjeni krumpir i kakvu sezonsku salaticu. Nadam se da vam se svidjelo, kao što rekoh, probajte napraviti i naravno budite uz nas i neki sljedeći put. Lijepi pozdrav svima!